Dobrodošli mališani i male princeze u čarobni svijet bajki gdje se snovi pretvaraju u stvarnost. Jednom davno u jednoj šumi daleko od ljudskih naselja živjela su životinje različitih vrsta u miru i harmoniji. Među njima su bile vjeverice, zečevi, ptice, vukovi, medvjedi i mnoge druge životinje koje su dijelile isti prostor. Jednog dana dok su ptice pjevale svoje melodije, vjeverice skakutale s drveta na drvo, a zečevi trčkarali po livodi, jedna mudra sova po imenu Olivera došla je na ideju da osnuje zadrugu životinjske mudrosti. Olivera je znala da svaka životinja ima svoje posebne vještine i sposobnosti koje mogu koristiti jedna drugoj i zajedno stvarati bolji život. Oglasila je svoju ideju svim životinjama u šumi, a uskoro se okupila vesela grupa različitih stvorenja. Svi su bili zainteresovani za saradnju i dijeljenje svojih vještina kako bi poboljšali svoje zajedničko okruženje. Vjeverice su bile sjajne graditeljke i vješte u prikupljanju orašastih plodova, dok su ptice mogle pružiti predivne pjesme koje su radovale sva stvorenja u šumi. Zečevi su bili brzi trkači i izuzetno vješti u skakanju, dok su vukovi imali izuzetan njuh i bili su dobri čuvari. Svaka životinja imala je svoju ulogu u zadruzi i zajedno su stvarali čarobnu harmoniju. Medvedi su se brinuli o snabdijevanju hrane, dok su vjeverice gradile udobne domove za sve. Ptice su svakodnevno pjevale kako bi ohrabrile sve u šumi, dok su zečevi trčali unaokolo donoseći radost i smijeh. Jednog dana šuma se suočila s izazovom u vidu velike oluje koja je donijela jake vjetrove i kišu. Zadruga životinjske mudrosti odmah se okupila kako bi zajedno pronašla rješenje. Vjeverice su brzo napravile zaklon od grančica, ptice su svojim krilima štitile mlade, a zečevi su brzo pronalazili sigurna mjesta za sve. Svi su udružili snage kako bi zaštitili svoje domove i jedni druge. Nakon oluje šuma je procvjetala jače nego ikada prije. Zadruga životinjske mudrosti postala je simbol zajedništva i saradnje. Svaka životinja shvatila je da je njena snaga i ljepota još veća kada se dijeli s drugima. I tako životinje su nastavile da žive srećno u svojoj zadruzi, njegujući međusobno prijateljstvo i učeći jedne od drugih. Mudrost Olivere i spremnost svih da dijele svoje darove činili su njihovu šumu posebnim mjestom, gdje je svaka životinja pridonosila jedinstvenim doprinosom zajedničkom dobru. I tako završavamo našu čarobnu priču, dragi mališani i male princeze. Nadam se da ste uživali u avanturama koje smo zajedno prošli i da su vam maštarije bile jednako čarobne kao i stvarnost.